Kako smo dobili informacije od komandira službe zaštite i spašavanja Bogdana Bojovića, ekipe vatrogasaca su na terenu, a u gašenju požara na ispomoć su stigli vatrogasci Žabljaka. Danas smo na području Plivajske opštine imali samo jedan manji požar u Matarugama, a sve ostalo se dešavalo u reonu Pandurica i Grupica. Tu smo imali na više lokacija požare, imamo jak vjetar. Jutros nam je izgorela jedna napuštena stara kuća i jedan pomoćni objekat. Inače, čitav dan smo se premještali, spašavali kuće. Uglavnom, ovdje su na ovom terenu naše tri ekipe i na ispomoću stigla ekipa jedna sa Žabljaka. Imali smo ponuda i sa prostora Crne Gore, ali evo još uvijek pokušavamo to sami da završimo. Kažem, požar nije ugašen, potpomognut vjetrom, širi se svuda, ali za sada uspijevamo da spriječimo štete na objektima. Podsjetimo, juče ujutru buknuo je požar u pljeveljskom selu Čavanju u mjesnoj zajednici Kosanica, kasnije se proširio na Crni Vrh. Bojović je u izjavi za našu medijsku kuću dodao da i pored mnogobrojnih apela situacija na terenu i dalje ozbiljna, a vatrogasne ekipe rade neumorno kako bi stavile požar pod kontrolu i kako bi spriječile dalje širenje vatre i zaštitile živote i imovinu naših sugrađana.